Jedne ozbiljne situacije koja se može dogoditi gore, ali da tada ne budemo prekritični. Prije svega kut gledanja trenera Zagreba i nas koji smo u hrvatskom rukometu, prvo rakurs gledanja je drugačiji. Dobro. Mi smo neusporedivo više emotivno involvirani i naša želja i htjenje je da hrvatska reprezentacija postigne zasluženi uspjeh. Uh-huh. Međutim, apsolutno njegova teza koja je sastavljena iz jednog razumskog gledišta, drži vodu i ima svoju težinu iz prostog razloga jer su i Norveška i Danska iznimno jake i kvalitetne reprezentacije i maltene mi smo gosti na njihovom terenu i ako ne uspijemo, u što ja ne želim uopće tako razmišljati da ne bi se plasirali, ali ako se to kojim slučajem i dogodi, sigurno da ne bi bila tragedija. Jedino što jednostavno ne bi nas bilo na jednom velikom natjecanju, a kontinuitet je iznimno važan. Možemo na osnovu Europskog prvenstva i naravno sjajne bronce u Poljskoj dati nekakav sud o profilu, što je on to donio sa svojim stožerom, nekakve promjene? Pa ja ću biti objektivan. Ja mislim da je jedina promjena, veća promjena, bila to što je bio izostanak našeg stožernog igrača, a to je Igor Vorin. Naravno, nije bilo i Buntića ovdje. Međutim, mi moramo biti isto tako realni sagledati situaciju da u našoj mlađoj dobnoj kategoriji, pogotovo 92. 94. godište, to su generacije koje su iznjedrile iznimno kvalitetne igrače i koji imaju već jedan kontinuitet nastupanja u juniorskim i mlađoj dobnim kategorijama. I oni kad dolaze na svjetsku scenu, dovoljno je jedno natjecanje, kao što je bilo ovo Europsko prvenstvo u Poljskoj, i da oni već imaju taj kontinuitet od prije koji su stekli osvajanje medalja u svojim mlađoj dobnim kategorijama. Znači, penso pozitivo, ali ostavljamo za kraj, naravno, naše drage prijatelje u Varaždinu.